Dobro jutro. Danas radimo uštipke s čokoladom. Za to nam je potrebno uštipci, aroma vanilije, šećer, jaja, brašno, mlijeko, čokolada za kuhanje i šlag. Prije svega, čokoladu smo pažljivo rastopili iznad pare i maknemo je s vatre. U zdjelu sa žumanjcima dodamo šećer, aromu vanilije, i ručnim mikserom izradimo pjenastu kremu. I kada su se na površini počeli pojavljivati mihurići, pjena je gotova. U lonac smo ulili mlijeko, pjenjačom umiješamo brašno. Pazimo da ne ostanu grudice. Upalimo vatru. Dodamo kremu od jaja. Te stalno miješajući pjenjačom, kuhamo dok krema ne zavrije i dok se ne zgusne. Zatim ugasimo vatru, još malo promiješamo. Zatim umiješamo otopljenu čokoladu. I sve zajedno izmiješamo u jednoličnu smjesu. I krema je gotova. Prerezane uštipke punimo šlag pjenom i slažemo ih u obliku piramide na tanjur. Sve zajedno prelijemo kremom od čokolade . Sve zajedno tu i tamo ukrasimo šlagom. I uz ovu lijepu slasticu preporučam čašu hladnog pjenušca. I to je to. Dobar tek!